Lijepi pozdrav, evo malo drijemam na plaži u Pakoštanima, čitam te razne portale, kako nam se stranci prijete, kako više neće doći, kako smo skupi, pa kako smo skupi, pa neće više doći, pa nemojte dolaziti uopće više, vi što kukate i plačete, kako nećete doći, kako je skupo, pa... Ja ne znam što ste uopće došli u Hrvatsku, ako vam je skupo, odite tamo gdje je jeftino. Hrvatsko more, hrvatske plaže, hrvatski otoci, hrvatsko čisto more, zdrava hrana, pa to je nezamjenjivo, dragi gledateljice i gledatelji. Ko hoće neka dođe, ko neće ne treba. Stalno neke prijetnje, stalno neki... ispadi sa računima iz ugostiteljskih objekata, kako je skupo, kako je ovo, kako je ono. Pa ja ne znam više šta vam je više. Ko ovo može zamijeniti? Evo, nalazimo se u Pakoštanima na plaži. Ležimo lijepo na ležaljkama. Iznad nas je veliki bor. Neko crnogorično drvo. U hladovini debeloj, odmaramo se, punimo baterije. Ne mogu se sad zamisliti da sam ja negdje sad u nekoj drugoj državi i da plačem kako mi je sve skupo. Zato cijenite ono što imate i uživajte u našem čistom hrvatskom moru. A vi svi naravno koji plačete kako je ovdje skupo, odite tam gdje je jeftino. Lijepi pozdrav iz Pakoštana.